Među njima se ove godine posebno istakla jedna mlada djevojčica koja je nizala uspjehe svugdje po Europi i koja je sve nas učinila ponosnim. Siguran sam da je ovo tek početak onoga što će raditi i načina na koji će gitarom osvajati svijet. Pozivam Kristinu Miljenović da u ime djece Kotora preuzme ključeve grada. Hvala gospodine. Hvala gospodine.